Sad ću vam pokazati malo drugačiji đubrak. Naime, iz reportaža sa Manhattana vidjeli ste nebodere koji lete u nebo, vidjeli ste ogromne reklame, vidjeli ste gužvu, strku, jurnjavu automobila, cviljenje policijskih kola, urlanje vatrogasnih aparata. A sada pogledajte nešto, pa ja bih rekao nepojmljivo i za kad se spomene New York. Jer kad spomenemo New York, onda se sjećamo samo velikih nebodera. A pogledajte ovaj pitomi dio Brooklyna, jer Brooklyn je dio New Yorka, isto što kao što je Trešnjevka ili Trnje dio Zagreba. Pogledajte kako prekrasno uređeni vrtići, mali vrtići koje sa tako ljubavi se rade. Ovo drvo mi se neobično sviđa, to mi malo djeluje na japanske one, nije ikebana, sad se zida, ne sjeti kako se to zove. A, bonsai, bonsai. Ali vidite, gledajte, to je sve. I sad dolazimo, evo ovo je naša ulica, 70-ta, prepuna zelenila. Tu mi, gledajte, s lijeve strane zelenilo, zelenilo. Tu je, ima zeleno, evo tamo, gdje je semafor, glavna ulica, da je riđe, voze autobusi za grad. A pogledajte, skoro pa nigdje nikoga na cesti. A 11 sati je prije podne. Vrijeme, pogledajte mene, u sandalama, bos, moja ala, bok ala. Reci, bok cure, bok dečki. Cure? Bok dečki, tako je. Evo, i sad mi idemo lijepo, gledamo da ne idu auti, auti idu, idu, više ih nema. I sad ćemo mi preći u našu ulicu, ajde. Juri, Avica, juri, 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 juri. Evo, sad smo u našoj ulici, ova četvrta kuća tamo je naša. Evo, sad je i autobus prošao po glavnoj ulici i nadam se da ste vidjeli tu različitost New Yorka, od gužva, nebodera, svjetlećih reklama do ovakvih oaza mira i tišine gdje se stvarno može super živjeti. Ćao, doviđenja od vašeg reportera iz New Yorka.